Dobran dan, poštovane gledateljice i gledatelji, dobrodošli u TV Repliku. Drago mi je što ste danas s nama, drago mi je što nas pratite i uistinu se veselimo svakom vašem pozivu, vašem mišljenju, vašem razmišljenju i naravno vašim stavima. Evo, dragi gledateljice i gledatelji, kako smo imali malu, to jest kratku ljetnu stanku. Započeli smo u ovome tjednu 6. sezonu emitiranja TV Replike, ali to dok smo imali tu kratku ljetnu stanku, događale su se nekakve zanimljive promjene, zanimljivi događaji, naravno, i bilo je uistinu i mogućnosti imati zanimljive teme. To ne znači definitivno da mi zanimljive teme i ozbiljne teme i ozbiljna pitanja ne smijemo, ne trebamo i ne želimo postavljati. Čak naprotiv, postavljat ćemo i dalje ta ozbiljna pitanja. Naravno, ono što je najvažnije i što bi trebalo biti najvažnije svima nama, svima vama, su pitanja egzistencijalne prirode. Znači, pitanja koja su važna svima, bez obzira kojoj vi političkoj opciji pripadate, bez obzira kojoj vi vjeri, naciji i tako dalje pripadate. Jednostavno, svi žele dobro živjeti. I onaj ko se križa, i onaj ko se krsti, i onaj koji se klanja, nevažno je. Svi zaslužuju bolji život, isto tako svi zaslužuju bolje mirovine, svi zaslužuju bolje plaće. Ali ipak, dragi gledateljice i gledatelji, pošto smo mi zemlja koja, nažalost, ima poprilično staro stanovništvo, sve manje mladih ljudi se odlučuje imati svoje obitelji, više djece, tako da mi imamo gotovo 1.300.000 umirovljenika. Mnoge je zatekla vijest, neke ugodno, neke neugodno, s obzirom na postotak rasta, a to je to da zapravo prosječna mirovina svih korisnika prema općim propisima, ako niste znali, je 535 eura mjesečno. Takve mirovine rašće za oko 40 eura, a s obzirom na to da je srpanjsko usklađivanje mirovina 7,46% da idu gore, mi vas danas pitamo kako komentirate najavljeno povećanje mirovina. Na vama je, recite svoje mišljenje, svoje razmišljenje, svoje stave. Idemo na prvi poziv. Halo, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, poštovanje, lijep pozdrav. Šta reći na ovo što je napravila hrvatska vlada? Znači, ovo nije povećanje mirovina, ovo je usklađivanje mirovina. Usklađivanje se vrši na osnovu njihovih podataka o rastu cijena ili te inflaciji. E sad, kad uzmemo u obzir da je hrvatska vlada odredila da je inflacija 7,46%, pa će se tako umirovljenicima uskladiti mirovine, onda postavljamo pitanje kako se nije povećale plaće ministrima i predsjedniku sabora i države i premijeru za 7,46%, nego njima 60-83%. A nama, umirovljenicima, invalidima, socijali, potrebitima, 7,46%. Veću dozu bahatosti, arogancije i bezobrazluka prema 1/3 svog stanovništva. To se nije desilo još u svijetu kao što je napravila ova hrvatska vlada koja vrši nasilje, financijsko nasilje nad 1/3 svog stanovništva i to onim starim, nemoćnim, bolesnim umirovljenicima. E, vi kad izračunate sada i pretpostavit ću i vlastitu mirovinu i mirovinu svojih prijatelja, hoće li netko od njih dobiti sad, ne znam, nešto veću mirovinu? Koliko je to otprilike u eurima? Jer ipak 7,46% to su sve te brojke, ali zapravo koliko bi to bilo? Ja sam rekao, evo, na mirovinu, znači koja je između 20 i 30 eura. Da, jer evo, mi smo uzeli da je prosječna mirovina tako, evo, još jedno pitanje, je li onda stvarno realno da je prosječna mirovina svih korisnika prema općim propisima 535 eura? Pa to nije normalno. Pa to samo kod nas u Hrvatskoj ima. Ali vratit ću... I njima će rast, znači ako imate 535 eura mirovinu, rast će vam za 40 eura mirovina, ali tako? Dakle, ali mirovine saborskih zastupnika, čiji je prosjek 2040 eura, oni će sad dobiti 2135 eura. Čekajte, prosjek saborske mirovine 2000 eura? 2040 eura. Puj. Je prosjek saborskih mirovina i ovih svih državnih službenika koji su na jaslama ovog napaćenog hrvatskog naroda, koji nikako da... Dobro, možda državnih dužnosnika, ne bih rekao službenika. Dužnosnika, to sam htio reći. Aha. Gledajte vi to, oni će dobiti 100 i nešto eura,
usklađivanje, a mi ćemo dobiti 20, 30, 40 eura. I još nešto, oni osim što su dobili od 60 do 83% sebi povećanje, još će na jesen dobiti kad budu radili koeficijente. A što će dobiti umirovljenici? Šta će dobiti? Neće više biti subvencije na struju i na plin, sad ćete vi vidjeti kako će cijene sve otići gore. I sa 40 eura da jedan umirovljenik to pokrije. Pa dobro, vi znate da umirovljenici se ne idu liječiti jer nemaju za autobus, ne idu na terapije jer nemaju kako otići. Ne kupuju alergičari lijekove jer nemaju od čega kupiti. Kako će se grijati ovu zimu? Ali rekli su nam i tu temu smo imali da svi umirovljenici u Hrvatskoj se u ovoj godini mogu besplatno voziti vlakom, ali mnogi ne mogu do vlaka doći. A evo, kako da ja iz Karanca se vozim vlakom, pa moja općina, ova HDZ-ovska općina gdje je načelnik, još nije na zidu prugu. Pa nije boga ni u Punitovcima, a nije boga mi ni u Duboševici. Aha. I kako da se ja vozim besplatno vlakom, jer ne mogu od HZZ-a dobiti novce da bi išao u Bizovačke Toplice. Kaže, koristite vlak. On vam je besplatan. Pa koji vlak, a ga nemam? Koji vlak? A šta je radio po tom pitanju? Po tom pitanju, Gabričević iz HSU-a koji sjedi u saboru sa 183 glasa dobivana na izborima, da nije reagirao na to i u taj zakon uveo to da umirovljenici koji se trebaju ići liječiti dobiju plaćeno jer nemaju vlak. Ništa nije radio, diže ruku. On... Jasna Petrović iz sindikata, Više Fortuna iz Matice umirovljenika, civilne udruge u čim statutima piše da im je zabranjeno političko djelovanje i koje nitko nije birao u Nacionalno vijeće za starije i umirovljenike. Oni desetljećima podržavaju svaku vladu koja dođe, a status umirovljenika i životni standard iz dana u dan tone. Iz dana u dan tone. Oni su civilne udruge koje ne smiju javno djelovati, ali vi vidite njih da oni javno to sve rade, u čije ime govore. Mogu govoriti u ime svojih članova, ne mogu u ime svih umirovljenika. To im je statutom zabranjeno. Ali šta, oni podržavaju politiku, ovu politiku hrvatske vlade i naravno Gabričević sa svoja 183 glasa diže ruku za. A šta je sa umirovljenicima na terenu? Gladni, bolesni. Eno u Darbi, žena se htjela ubiti. Ili ima 83 eura mjesečno što njoj ostane od mirovine. Sramota. Odradila cijeli svoj ratni vijek. U Hrvatskoj vojsci kao zaposlenik. Sram može biti tomu medveda. Na to ne vidi, na to ne gleda. Pitam se samo, dokad ćete vi umirovljenici svi držat glavu dole sagnitu, pa podignite tu glavu, vi ste ovo sve stvarali. 92. godine prilikom mini sukcesije je došlo 2,5 penzije iz Beograda keša u Hrvatsku. Di su pare, ošle za oružje. A sad ta ista Hrvatska nema za umirovljenike. Idite u Nizozemsku, idite u skandinavske zemlje. 17% se odvaja iz BDP-a za umirovljenike. U Hrvatskoj se odvaja 10,45. Tamo umirovljenik kad ode u mirovinu, radnik kad ode u mirovinu, on na svojim primanjima osjeti kao da ima plaću, ali ne dobije topli obrok i prijevoz. Eto, toliko su mu manja mjesečna primanja. Ali, šta je ovo? Do kada? Lijepi pozdrav želim. Hvala, lijep pozdrav i vama. Uistinu puno toga ste rekli. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Nisam se mislio javiti, ali gledam za umirovljenike. I ja sam jedan od njih. Ali gledajte, sami smo si krivi. Bili su izbori. Bila je platforma umirovljenika. Umirovljenici nisu glasali ni da ti ljudi prođu prag. I šta bi mi sada htjeli? Šta? Kome sada se žalite? Neki dan čitam, podržavaju Milanovića umirovljeniki. Ja ne znam u čije ime oni to sad tako istupaju. I koji su to ljudi? Ja samo tvrdim, umirovljenici sami sebi krivi. Da su glasali, da je prošla ta platforma umirovljenika, neko bi se čuo tamo. Mm-hmm. A zna se za kog su glasali. I šta sada hoćete? Iće se na kazan, svi na kazan u redu.
I gotovo. Bilo je prilike, prije par mjeseci. Žalosno je, a tako je. Ja. Eto, toliko. Nisam ni član jedne stranke, da se zna. Ništa, hvala Bog. Hvala vam puno i lijepi vam pozdrav i ugodan ostatak dana. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, poštovanje vama, izvolite. Ovaj zadnji gospod kada ićemo na kazan. Da, ali nemaš uvjete, moraš imati nekakav cenzus da bi dobio kazan. Posebno poštovanje, ovaj predzadnji gospodin što je rekao, a posle toga govora mi ne treba ništa pričati. Neki dan moj prijatelj komšiju svog odvozio doktoru, 93 godine je komšija, pa drži se čovjek, eto. Na pregled, željeznica ne postoji u tom selu, znači mora ga on u auto, pa eto, ako ima vremena s njim do podne čekati, tako treba platiti parking i tako, svašta nešto. Dobro, i ne čuje, pa mu je rekla doktorca onda, eto, vidimo se za godinu dana, nemojte zaboraviti. Jer ona pretpostavlja da će on umrti, pa onda, eto, to je za uvijek. Ali recimo, imaš današnji tisak hrvatski, 24 sata, stranica 18, Lovro Kušev će dobiti 1000 eura od države Hrvatske za solarnu elektranu. Kako vi gledate na ovih 7,46% podizanja mirovine? Recimo, to će biti 20 do 30 eura od prilike, ajde, penzija je 300-400 eura. Znači, Loro Kušević će dobiti 1000 eura, što vi neće za 4 godine dobiti po 20-30 eura. Ili recimo, socijalna pomoć je prije 4 godine sa 95 eura dignuta na 105 eura. U Hrvatskoj. Ja mislim da je Hrvatska posljednja u Evropi po socijalnoj pomoći. Pa to ću provjeriti, ovo je zanimljivo što ste rekli, to ne znam. Evo, taj podatak ne znam, ali ću baš pokušat ću doći do podatka kako je stanje u drugim zemljama. Ja što kažem, to da nema. Ne, kažem da vjerujem, ali mi je zanimljiv ovaj podatak što ste vi rekli, ali ću baš pogledat kako je stanje u drugim europskim članicama. Ja pogledam slobodno. Ovaj, i sad prije 4 godine od prilike sa 95 na 105 eura i niko ništa ne spomnja. E sad ko je na socijalnoj skrbi ili mizerna mirovina i tako invalidi imaju pravo na 70 eura energetski dodatak za struju i plin. E sad navodno će to kao ukinuti. Znači ukinut će to 70 eura od socijalno ugroženih i invalidnih osoba ili osobe sa malom mirovinom. Pa, eto, da će po 20-30 eura ovima. Mislim da što se tiče penzionera, što je rekao predzadnji gospodin, trećina je Hrvatske države u penziji, a jadni su oni i bijedni. I ovi što idu, eno, vidim tude, nije daleko od mene, u pučkom kuhinji stoje, pa vrućina je 40 stepeni. A čekaj, bio neki dan baš pučka kuhinja iz Osijeka, baš na Hrvatskoj televiziji, kaže, bio sam branitelj, ima 210 eura, da, 105 on i 105 žena. I čeka, eto, pa valjda će nešto doteći i njemu pučko. A ja, dobro, eto, nije se ni objesio, nije se ni ubio, nije ništa, eto. Jer 6000 hrvatskih branitelja, to je rekao predstavnik hrvatskih branitelja u emisiji, veterani mira, 6000 se ubilo, ali službeno kao država, kaj, pa dobro, ajde, nije to nešto, ono, bilo, ništa, na. Da, tako da, političar nije se ni jedan ubio. Nisam čuo, ne znam, možda je, ali nisam čuo. Jer, znaš, ljubav političara prema politici je daleko veća, to su stari Grci rekli, daleko veća nego ljubav rođene majke prema djetetu. Znam ja da majka voli dijete, ali to je ništa njena ljubav, nije koliko je recimo hrvatskog političara prema hrvatskoj domovini. Bilo kojega, bilo da se to penetira. Hvala. Hvala vam puno na vašem pozivu, na vašem mišljenju. Naravno, vidjet ćemo što ćete nam reći do kraja naše današnje emisije. Naime, evo, dragi gledateljice i gledatelji, Upravno vijeće Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje ili skraćeno rečeno što svi znamo HZMO. Prošlog je petka donijelo odluku o usklađivanju mirovina od 1. srpnja 2024. godine, kojim se mirovine povećavaju za 7,46%. Govore nam da je to riječ o do sada najvećoj drugoj stopi usklađivanja mirovina od 1. siječnja 1999. godine. Evo sad, znači,
od 99. godine nije bilo kao ovakvog usklađivanja mirovina, pa evo, tako tvrde, ali vidjet ćemo što vi mislite. Pa idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. E, vidite, ja sam isto umirovljenik, ali nismo ni zaslužili da dobijemo veće povećanje. Što rekao ovaj gospodin, izbori su bili nedavno, ja sam rekao odmah poslije tih izbora, za 4 sljedeće godine ne trebamo se javiti umirovljenici. U mome mjestu samo 5 kuća nema umirovljenika u kući. Samo 5 kuća. A znate koliko su dobili umirovljenici glasova? 2. Jedan je moj, ne znam čiji je drugi. Od cijeloga mjesta. I šta mi trebamo tražiti? A 5 kuća samo nema u kući jednog, par jednog umirovljenika. Znači nismo cijeli glasa sam za sebe. Evo sad će biti 1.11. u Zagrebu. Masovni poziva se na bunt penzionera, umirovljenika. Da vidim koliko će se tam doći ljudi. I koliko će se da... Ma neće niko. Pa nisi htjeli zaokružiti ovukom, a da idu u Zagreb. Pa o čemu mi govorimo? Samo znamo kukat, a ništa nećemo poduzeti. Svi čekamo da neko drugi poduzme za nas, da mi nešto dobijemo. A ovo što je 7%, to je sramotno. Nek uzmu i ti 7 i da ne govori da su nam dali. Tako, ako meni pomoć ne može ništa, ne možem pomoći ni 30 eura. Kolika inflacija? Lažu da je manja. Duplo je veća nego što kažu. Pa pogledajte samo cijene. Pa oni u tu... Ma cijene su bolesne. Pa ono što smo mogli za 100 eura kupiti prije 3 godine, nama sad treba 200. Mislim, pa to su strašne su cijene. Strašne u tu inflaciju, Filipe, ide namještaj. Idu stvari koje se ne kupuju svaki dan. I onda je manja inflacija kao manje poskupljenje. Ide i bijela tehnika koja je ovako i onako pojeftinila. Mi jedemo hranu. Pa da vidite onda kolika inflacija. Hrana je poskupila i to jako. E, to je to. A to penzioneri svaki čovjek mora jesti. Ne moram kupovati namještaj. Ne moram kupovati odijelo. Ne moram kupovati cipele. Razumijete svaki godine. Ali oni to sve skupa spakuju da budu što manje. I onda prikazuju. Tako da ovo sramotno, bolje nek skinu i to. Doviđenja i hvala. Doviđenja i hvala vam i ugodan ostatak dana. A zanimljivo je što ste spomenuli hranu. Naravno, ja ne mogu ne gledati na one umirovljenike koji mene okružuju i članove moje obitelji i moje susjede i drage ljude i naravno i samoga sebe, onda vidjeti kako su isto to napravili, pa su i smanjili pakiranja prehrambenih proizvoda, pa ono što je bilo kilu sada je 90 deka, a cijena je veća. Pa eto, svatko se dosjetio na razne načine, ali dobro, evo, mirovine su 7,46% veće, sljedeći mjesec već kreću isplate. Pa evo, idemo ču dalje. Halo, halo. Dobar dan, Filipe. Dobar dan, poštovanje, lijepi pozdrav u 6. sezoni, prvi put. Drago mi je da sam vas vidjela, da ste se vratili, čula vas jesam, ali nisam imala priliku se javiti. Evo danas se javljam zato što me ovo jako žulja. Jučer je bila, ja ću odmah reći, jučer je bila jedna televizija kod mene, cjelodnevni boravak je bio, u stvari od 10 ujutro do 6 popodne, snimali su emisiju kako živi jedan prosvjetni radnik, umirovljenik, jedna osoba koja je bila u vojsci i koja je cijelo vrijeme bila sa ratnim vojnim invalidima, kako u stvari živi jedna takva osoba danas u Hrvatskoj. Možete slobodno reći o kome se radi, o meni neće smetat, pošto evo. Emisija, televizija je Nova TV. Mm-hmm. Bit će u emisiji Provjereno. Ja sam inače Dragica Vancaš iz Darde. Pokretanje ovoga problema pokrenuli su moji učenici kojima sam predavala prije 50 godina. Znači, još uvijek kotiram i kao dobar učitelj, mm-hmm, i kao dobar čovjek u školi. Tim su oni potegnuli ovakvo pitanje. Odmah ću biti, nemojmo biti neskromni, vi ste bili isto u pitanju, jer ste potegnuli veliko pitanje preko gospodina Anušića o mom stanju i o mom životu. Da, još dok je bio župan, do duše, da. Tako je, da. Pa, nema veze, ali je on došao kod mene i kad je postao ministar, zahvaljujući vama isto tako, jer je jednostavno htio znati i vidjeti u biti kako ja živim i što se sa mnom dešava. Reći ću vam odmah da je pokrenuo i on jedan dio toga da mi se ova kuća gdje živim. Jer ja živim sada, recimo, konkretno sjedim u jednoj trećini željezničke kuće,
a ova druga, vi ste mi, televizor mi je u 2/3 kuće općine Darda. Tako da ja znači imam... vi ste u državno-lokalnom vlasništvu. No, upravo tako. Da, upravo. Ali evo, recite nam, vi ste osoba koja definitivno ne šuti, ne želi šutjeti. Ne. Jer o problemima se treba govoriti. Problemi postoje, očito neki koji žive u visokim neboderima, velikim, visokim, skupim vilama sa bazenima, tamo posebno u velikim metropolama Hrvatske, ne vide da postoji i ona većina Hrvatske. Ne vide. Ne zato što, ja ipak mislim da ne vide, ne zato što ne žele vidjeti, nego ih jednostavno takve stvari ne zanimaju. Oni jednostavno takvim stvarima ne daju prioritet i žive svoj život lagodni koji su si uspjeli priskrbiti na bilo koji način. Da li poštenim radom, da li lopovlukom. Ja mislim da je 90% Hrvatske ljudi koji žive poštenim radom, u stvari da su to ljudi koji su više krali nego što su radili pošteno, 10% ljudi radi, živi poštenim svojim radom. Ja sam uvijek rekla i sad ću reći, ne stidim se svoje sirotinje jer sam ju stekla jako, jako pošteno. A ovih 7% neka sebi objese mačku o rep, neka sebi daju kako ih nije uopće sramota, jer ja ću na svojih 324 eura mirovine u odnosu na onoga koji ima 800 eura mirovine dobiti jako malo, da li ću dobiti mrvicu ili ne. Sve je drugo poskupilo. Ja sam željna pojesti jednu voćku i da nemam dobrih ljudi, da nema dobrih ljudi koji mi se i zbog replike javljaju. Gospođa Marija iz Osijeka... Ali evo, kada ste to spomenuli, vidim, nemamo poziva na čekanju, pa onda nemam vas potrebe ubrzat. Ali evo, reći ću isto jednu vrlo važnu stvar. Znači, u razgovoru i sa susjedima, uglavnom umirovljenicima, ova godina nam je svima strašna i po pitanju voćaka i po pitanju svega onoga iz vrtova, bašti, od milja rečeno, jer je sušna godina. Ljudima se jako puno toga sasušilo, nije dobro rodilo. Neki ljudi koji su kupili kupus, ukisele kupus, doslovce praktički postane kupus kao zemlja, ne znam što se događa. I to je općenito reći. Kada vi praktički više nemate, ne možete ni dobiti od nekoga nešto ako njemu nije rodilo. Ja ću vam, Filipe, reći da imam susjedu preko puta mene, koja se zove gospođa Margita Frank. To je toliko vrijedna žena. Ja sam znala spavati, odnosno ležati u krevetu dok je ona kopala u vrtu, u bašti. To je bilo za pogledati kao jedna slikovnica kako je njezin vrt izgledao dok je bilo voda i dok je bilo kiše. Ona sada nema ništa. Ona jednostavno sad samo može tu taj kao drač i tu taj suhi dio samo kupiti i bacati. A toliko je radila, toliko je vrijedna žena, toliko puno radi i na kraju krajeva taj njezin rad se sveo na veliku nulu. Tako da mora i sad i sama kupovati to skupo. I kad dođemo na tržnicu i kad vidimo kolike su cijene, onda kad se postavi pitanje, pa zašto je to toliko skupo? Ljudi, niste svjesni koliko su ljudi truda uložili u jedan proizvod da ga dobiju, da ga kupe, da ga odgoje, da ga posade, da ga održavaju, da ga okopavaju, da ga zalijevaju, da... I na kraju krajeva nema ništa od toga. To je strašno. A hvala. Gospoda, neka sebi, oprostite samo ovo, neka gospoda sebi samo podižu plaće, nije problem, ali ja ipak mislim da neće nas sve na tome stati, jer ja sam 29.6. pokušala suicid, to sam ja sam ta osoba, Dragica Vancaš, koju je eto na kraju krajeva spasila naša sugovornica u našoj emisiji Jaca, koju mi zovemo Jaca, neću drugo ništa reći, vi ćete znati o kom se radi i ona zna. I došla mi je i policija i došla je hitna pomoć i moja prijateljica iz Bilja koja me je zaista spasila. Jer sam već sjedila na podu, držala sam bombu u ruci, osigurač i jedno sam se spremila da odem jer ovu nepravdu, ovo ne mogu više gledati. I jednostavno
nema drugog izlaza. Nema, nažalost. Držite se i ne dajte se. I hvala vam na vašem pozivu. Mnogo ste ohrabrili. Niste učinili ono najgore, ono što nije dobro. Nemojte to činiti. Dali ste i za druge medije svoju izjavu i način. Život nije ni malo definitivno lagan, ali ne možemo se pretvarati u snobove i glumiti da je apsolutno sve u redu kada to nije. Ja sam svjestan da neki valjda misle da, ili možda zaboravljaju da imaju roditelje, majke, očeve, možda i oni mlađi u politici zaboravljaju da imaju bake i djedove, stričeve i strine, tetke i tako dalje. I onda svi ti ljudi koji su između ostalog radili svoj cijeli radni vijek teško, neko je bio vrhunski obrazovan, netko slabije, nije važno, ali ne znači da samo visoko obrazovani umirovljenik ima pravo na dostojanstven život. Ali evo imamo i priču prethodne gledateljice koja je visoko obrazovana osoba, radila je u prosvjeti, bila je u vojsci, pa eto, spaja jedva kraj s krajem. To su nekakve apsurdne činjenice, posebno tko vam je računao mirovinu? Vi to umirovljenici jako dobro znate. I koliko dugo čekate izračun za mirovinu? Hoćemo i o tome malo govoriti. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Bilo bi mi žao da propustim ovu emisiju, da se ne javim. Toliko i toga ima se za reći. Ja sam jedan isto koji je razmišljao u suicidu. Kad mi je pokojni Tuđman dao firmu svome banditosu, onda sam ja ošao 134 kune mirovine. Zamislite, 2 godine sam čekao rješenje. Pa sam razmišljao da si osjećam nos, da mogu bolje travu past, ili da napravim suicid da bi mi žena i djeca dobila nekakvu mirovinu. Pa sam došao do razloga, ma živit ću im usprkos. Usprkos, pa makar sirotinski žive, ja ću živit duže jer ne jedem meso, ne jedem, nego jedem tako špinate koje kake i to, pa ću imat zdravlje duše i evo dočekao sam 82 godine. Ali sram bilo, kompletan HDZ i sve HDZ-ovce, kad podržaju i kažu umorni su ti naši Plenkovići, ministri... Kako vi gledate na ovih, evo, 7,46% u ovoj godini? To je sramota, to je grehota, a to nije... Pa dobro, ona je rekao, nije grehota biti HDZ-a kad je sramota. Ovo je još veća sramota. Ali neka nas, treba nas nepismene penzionere, kad smo stranački opredijeljeni. Šta će meni od 82 godine koja stranka? Meni da je pravde, meni da je zadovoljstvo, ali ne samo meni, da je nama svima da smo sretni u ovoj zemlji koju smo platili sa 20.000 žrtava, koje 403 djece leži, koje majke su gubile po 4 sina i danas se ne spominju za ovu Hrvatsku, da bi neko imao vile, da bi neko tero džondire, da bi neko imao 5.000, 6.000 eura plaću. To je, smo se zato borili. Jer sam zato išao 1.000 dana pod općom opasnosti na posao, imao radnu obavezu. Od radne obaveze nemam ništa, ali ni kune, ni lipe, ni eura, ni eurocenta nemam. A 1.000 dana sam išao, bježao sam svaki drugi, treći dan, posla kaže še, bježte, nemamo sklonište. Znači, vi ipak mislite da i zapravo među umirovljenicima nedostaje, možemo slobodno reći, sloge. Nema slobodna. Jer mislim, vi umirovljenici ste vojska, vi mijenjate vlade, vi mijenjate predsjednike, vi ste ljudi moji vojska, vi ste vojska. Ali šta vrijedi? To što umirovljenik može napraviti sa izlaskom na izbore i sa svojim glasanjem, to ne može nitko postići što vi možete zajednički postići. Ali evo, umirovljenici... sami biraju. Pa nemojte te priče nepismeni, dajte, molim vas. Pa bolje biti nepismen nego sa kupljenom diplomom. Pa bolje biti nepismen nego sa kupljenom diplomom. Evo. Filipe, pa dok ima takvi kao što je gospođa Marija iz Vukovara, kaže samo je Bog poslao Plenkovića i HDZ na zemlju. Pa te gospođo Mario, reci
sada za gospođu Dragicu iz Darne. Pa nemojmo druge prozivati. Čujte, svatko ima neki svoj. Pa jer za nju Bog poslao Plenkovića. Ali vidite, neka netko nekoga simpatizira, ali nije ta gospođa odlučila da bude to ovako. Jel' tako? Ali vidite, nemojmo, meni, vidite ovako, vi... bace oni tamo neki gore kost, e, ajde ovak, doslovce ko papir, evo vidite, to je vam je doslovce ovo, evo ga, ajmo vidite, sad ovako, idemo redom, evo ga, evo nek se sad onaj koji je naklonjen ljevici, nek se svađa s onim koji je naklonjen desnici. I ovako vam se oni igraju sa svima vama, evo, ovako, vidite ovako. Ovako, čast iznimkama, čast političarima koji poštuju sve umirovljenike i sve državljane Hrvatske, ali mi imamo pravu situaciju da se nabacuju sa ljudima kao s listovima zgužvanih papira. Ali, gospod Filipe, ma ja se čudim, od 151 saborskog zastupnika, od 21 dva ministarstva, da niko nije rekao da se nije ustao ministar jedan saborski zastupnik i rekao ovako, nećemo uzeti to toliko povećanje u brutu do 83%. To je poniženje vlastitog naroda, vlastiti ljudi koji su nekad radili da bi mi danas uživali u ovome. Pa ja sam radio i u Jugoslaviji i radio sam u Hrvatskoj. Ali evo, imamo još gužvu na liniji, nemojte niš zamjeriti, rekli ste puno toga, ali evo, hvala vam puno na našem pozivu, čujemo se, vidimo se u sljedećoj emisiji, idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Dobar dan, Ivica iz Splita. Poštovanje, gospodine Ivice, dobar dan, izvolite. Evo ovako, kad sve čujete ovo i sve vidite, dođemo, e sad ja postavim jedno pitanje, šta bi rekli ljudi koji su poginuli 91. i 2. i 3. Šta bi oni rekli da, i da danas ovo vide? A najveća je falinga što naši političari nemaju empatije prema narodu. Jer su to karijeristi, muljatori, lagatori, lupeži. Ja sam vidio ljude u Vukovaru u koloni sjećanja. Da mi se stomak diza koje sam ljude vidio šta su govorili i di su govorili. E, ali oni moraju tamo doći da i se vidi jedan po godinu da bi... A narode moj, i sad vidite, oni dižu sebi... Po 60-70% ovi jadni umirovljenici daju i po 7%. Je li to tragedija? Tragedija moj. Eto ga, Bog živio. Bog i vama i hvala vam. Lijep pozdrav Splitu. Idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Ja molit ću gledatelji i gledateljstvo da nas nazovete ponovno. Nažalost, prekinuli ste poziv. U svakom slučaju, kada nas zovete u TV repliku, molim vas, stišite vaše televizijske prijemnike do kraja. Naravno, ova tema nije jednostavno bilo moguće da ne bude. Kao pitanje, ja znam da bi mnogi htjeli, ne mnogi, među nekima mnogi bi htjeli da ovakvih tema nema, da vas nitko ništa ne pita, zato što cijelo vrijeme se smatra i misli, ako ti nisi nekakav politički analitičar, ako ti nisi ovakav ili onakav, šta ti imaš pravo na svoje mišljenje, šta ti imaš pravo na svoje razmišljanje. Mnogi nazivaju narod, nisam jednom bio prisutan, ali uistinu, o nekim stvarima se trebaju knjige napisati i kada dođe vrijeme javno izaći sa nekim stvarima, valjda narod smatraju kolektivnim glupacima, glupanima, da valjda narod ne zna, valjda narod misli kada ode u trgovinu da je lud, da je to bilo 2%, valjda narod hrvatski ne vidi dobro kada ode u trgovinu, valjda hrvatski narod ne zna da je sada kugla sladoleda 15 do 20 kuna. I onda mi kažu što preračunavate to u kune? Pa u čega da preračunavam? U dirhme? U čega da preračunava naš umirovljenik? Pa smuči mu se kada vidi koliko su sada cijene u trgovinama. Preračunavajte u kune i vidite zapravo koliko su proizvodi i cijene poskupile. Ja bih mnogima pomogao, ne možeš pomoći mnogima, jer ni sam nemaš da pomogneš praktički svojim najmilima, najbližima koji si ne mogu priuštiti lijekove koji si trebaju priuštiti, jer je to činjenica. Kako da se neki umirovljenici iz ruralnih sredina odvezu od točke A do točke B. Kako? A nemaju vlak, nemaju novaca. A susjedi moće uzeti ili on troši, i on ima amortizaciju vozila, gorivo i sve ostalo. Ljudi moji, idemo na sljedeći poziv. Halo, halo. Halo. Dobar dan, poštovanje, izvolite. Gospodin Filipe, isprovociran sam sa vašim pitanjem i vrlo se rijetko javljam, ali je ovo pitanje tako da izaziva izuzetnu pažnju, pogotovo pažnju velikog dijela hrvatskog naroda, odnosno više od 1/3 ukupnog hrvatskog stanovništva. Sramotno
sramotno. Ja sam se javljao kad je bila aktualna tema oko povećanja dužnosničkih plaća i odsudio sam kako svi vaši gledatelji, tako i ja, sramotan prijedlog da se na tu osnovicu od 2.500 eura povećava plaća ni manje ni više nego za 70-80%. A ja se ispričam baš zato što ste zvali, zapamtio sam to, moramo dodati jednu činjenicu koju smo tada propustili malo više govoriti. Svim načelnicima, svim gradonačelnicima, svim županima i dožupanima također idu plaće gore zbog toga. Pa da, i sad gledajte Filipe, ti ljudi koji imaju, već su imali visoke plaće u odnosu na prosječnu plaću u Hrvatskoj, a da ne kažem mirovine koje su u takvom stanju kakvom su katastrofalne, oni su sebi bez pardona podigli na taj nivo. E sad se ja još pitam, koliko saborskih zastupnika su i gradonačelnici gradova, i Vinkovaca, i Otoka, i Vukovara, i niz drugih gradova koji imaju, vjerovatno, ja ne znam kakvim pravilnikom su oni to regulirali, ali ako imaju za svako to radno mjesto još i plaću i tako povećanu za 70-80%, onda je to nešto neshvatljivo. Onda to prelazi plaću Europske unije. E sad gledajte Filipe, ja ću vam reći svoj primjer. Ja sam otišao prije 14 godina u mirovinu, moja mirovina je bila tada oko 70% od moje prosječne plaće tada. Ta mirovina je bila 2010. veća nego prosječna plaća u Zagrebu. Sad je prosječna plaća u Zagrebu preko 1600 eura, a moja mirovina je zakasnila i stoji tamo gdje je bila prije 13 godina. Prema tome, plaće su otišle realno možda za 20%, možda za 15%, ali su otišle za 50% u odnosu na moju mirovinu i moja mirovina za tim plaćama kasni toliko koliko sam sada rekao. Preko naravno, ali kako gdje iz te plaće? Znači, ali činjenica da evo župani, gradonačelnici, načelnici sami odlučuju hoće li si podignuti plaće, ali evo činjenica je tada oko 2000 eura njima rastu plaće. Filipe, evo 2000 eura imamo znači umirovljenika u Hrvatskoj kojima će sada rasti mirovine neki 30 do 40 eura, možda i 20 eura. A to je sramotno. Mislim, to ako imamo dostojanstva, to bi svaki puta trebali vratiti onim koji su nam to poslali i reći hvala vam, evo vama na ono vaše što ste vi dobili. Ma nisu oni poslali, nije to njihov novac, to je naš novac. To je naš novac. Filipe, pa mi smo tolike godine radili, ja sam radio 40 godina u jednoj uglednoj firmi sa visokom stručnom spremom i tako dalje i tako dalje. I plaća mi je bila solidna i mirovina je u trenutku mog odlaska prije 40 godina bila pristojna. Sad je ona, ponavljam vam, realno kasni preko 50%. Dakle, zaostaje za troškovima života, nikakvih nivelacija nije bilo, nikakvih usklađivanja, prema tome katastrofa. Ja. Sad ću vam još nešto reći. U vrijeme predizborne kampanje bio je u Vinkovcima jedna mlada ekipa, dvoje ljudi koji su me tako intervjuirali, i ja sam negdje 3-5 minuta pričao upravo o ovoj temi. Sljedeći tjedan i iza toga sam pogledao na toj stranici, u pitanju je TikTok, je li popularan, nije popularan, nema veze. Preko, Filipe, gledaj, slušajte ovo, u roku od mjesec dana preko 576.000 pregleda je bilo mene starca koji je pričao 3-5 minuta o društvenim odnosima, o mirovinama, o mogućnosti da se ide na more, o mogućnosti da se kupi kila mesa ili kila banana ili ne znam ti ja čega. 576.000 ljudi je u roku mjesec nešto. Znači, naša svijest umirovljenička ili bolje reći stanovnika Republike Hrvatske je dovoljno dobra da treba samo naći nekoliko korektnih, ozbiljnih ljudi koji nemaju mrlja u životu svom i u svojoj karijeri i da povedu tu nesretnu populaciju od 1.300.000 i da kažu, zaista da kažu da više tako ne može i da je to dogorilo do nokata.
Svaćate vi šta znači da umirovljenici moraju praviti suicide. Da, znam. Čak bi rekao da i ljudi koji prave masovna ubojstva rade i često puta iz očaja jer nemaju drugog rješenja i osvećuju se i sebi i drugima. Dakle, društvo je totalno nakaradno, a političari naši, pa to je dno dna što se tiče morala, karaktera i stručnosti. Hvala vam puno. Znamo, ko nas vodi, sve ankete govore da vlada Republike Hrvatske ne ide u dobrom pravcu, svaki put je to preko 70% ispitanika kaže da vlada ne ide u dobrom pravcu, a naša vlada uporno ide dalje, a mi i dalje, barem ova kategorija ljudi o kojoj govorimo i koja je značajna u Hrvatskoj, je u katastrofalnom stanju i pitanje je zaista trenutka kad će to sve skupa eksplodirati. Ipak, maknula se tema. Evo, hvala vam puno, nemojte ništa zamjeriti. Teško je govoriti o ovome. Imam i puno komentara na Facebooku. Evo, nastojit ću stvarno ih što više pročitati danas. Mi moramo nešto malo ranije završiti danas. Zašto ova tema, zašto i emocije, zašto sve? Čovjek treba biti realan prije svega i prema samome sebi. Svi imamo obitelji, imamo prijatelje, imamo poznanike, susjede. I onda sada gledati i reći da je ovo super, da je ovo divno, da je ovo krasno. Da, ok, super, papir trpi sve, naravno. Ovo je drugo usklađivanje, drugo najveće usklađivanje praktički u povijesti Hrvatske. Podržavamo to, to je lijepo, to je super. Ali isto tako da umirovljeniku će to nešto značiti, neće. Da ozbiljno društvo, ozbiljne zemlje, svoje starije sugrađane ne smiju otpisati, niti ih oni otpisuju, i to je činjenica. Da se u antičkoj Grčkoj, staroj Rimu, držalo starije ljude kao mudrace, kao plemenske vođe, od njih se učilo, njih se slušalo. Slušalo se te ljude. Ja sam imao priliku slušati puno starijih ljudi, nažalost, mnogih više nema, i od njih zapravo učiti puno stvari u životu. I onda se idemo do toga da imamo situaciju, a niz umirovljenika koji su mi se privatno javljali i zaustavljali me na ulici i rekli ja nemam kako živjeti, ja ću biti sumanut. I onda da ti isti umirovljenici nemaju djecu, nemaju unučad, nemaju vrtove, to je bašte. Kako bi ti ljudi živjeli? Lijepo je sjesti u službeni auto jedinice lokalne samouprave ili države ili tako dalje, jer ti auti se više manje mijenjaju svakih 4 do 5 godina. Jer valjda su oni stari, ne znam. A svi drugi ljudi mogu biti sretni ako uspiju kupiti rabljeno vozilo staro nekoliko godina, pa i 15 godina ili 5 godina ili 10 i onda misle da su ne znam što. Ali onima opet, eto, treba mijenjati svakih 4 do 5 godina vozni park, jer to navodno nije sigurno. Pa nije sigurno ni da umirovljenik nema za autobus i da onda mora ići pješice. Nije sigurno ni da umirovljenika vozi kod doktora čovjek koji ima auto star 20 godina, ali je sigurno. Ali je sigurno za neke. Ja sam ovakav i zašto ovako govorim? Zato što ja i dalje želim pozdravljati ljude koje pozdravljam. Ja i dalje želim biti gost kod nekih članova svoje obitelji. Ja i dalje želim biti gost kod nekih susjeda i doći kod njih normalno, a ne da oni meni kažu pa kako možeš reći da je nama umirovljenicima super. Ja ne želim sebe dovesti u tu situaciju. Tako je kako je. Da treba biti bolje, treba biti bolje. A isto tako, ne bi, uvjeren sam, po svemu onome što ste vi rekli, jer smo govorili o plaćama dužnosnika, ne bi se ovako ni ljudi ljutili da nisu, ne tako davno, imali prilike vidjeti da su nekima plaće porasle 2000 eura. Ipak, 2000 eura porast plaća. Mali je broj ljudi koji ja poznajem da zarađuju, da imaju plaću mjesečno 2000 eura, ali nekima su plaće porasle za 2000 eura. Ali ipak, evo, komentari na Facebooku, sebi digo plaću 70%, umirovljenicima 7, iako je inflacija puno veća. Još jedan komentar, sramotno, još jedan komentar onako slikovni, još jedan narod koji izabere korumpirane prevarante, lopove, izdajnike, nije žrtva već saučesnik, još jedan, postoje dvije stvari koje ne možeš kupiti novcem, to su mudrost i poštenje, a za sve ostalo tu je iskaznica HDZ-a. Još jedan, to je sramotno, 7,5%, a Plenković i družina 75%, postavite pitanje kako komentirate povećanje plaća Plenkovića. Postavili smo to pitanje u 5. sezoni, evo, žao mi ako niste pogledali, sve replike možete pogledati na YouTube kanalu Čke televizije. Mi smo jedni od rijetkih uistinu koji
i postavljamo pitanja koje se mnogi ne usude postaviti. I vi možete izravno i nazvati. Još jedan, njima 60% na njihovu plaću, a nama 7 i nešto%, nemam komentara, pametnom dosta. Još jedan, za sve su umirovljenici krivi. Još jedan, što je to usklađivanje, povećanje, bilo što da jeste nepravedno je prema većini umirovljenika, čim se radi o postotku, povećanje ili pravedno bilo koga išlo prema godinama radnog staža ili da se sumu novaca za mirovine podijeli sa brojem umirovljenika i da to bude povećanje jednako za sve. Još jedan, 27,50 eura, sada ću imati 389 eura mirovinu. Još jedan, ma nema više da se ližu poklopci od jogurta. Još jedan, glasajte za neradnike, oni su sebi i svoje djeci omogućili čokolade. Sam se pitam koliko godišnji imaju pauze da ne rade, nemaju stida ni srama, ljudi koji su za njih radili pošteno, njima dali malo mrvica sramota. Još jedan, sjedi 10 umirovljenika, jedan političar i dijeli redom svima po 1 euro i to jedan tebi, jedan meni, na kraju oni imaju svaki po 1 euro, a političar 10 eura. Prosvjed umirovljenika bez radnika i seljaka ne vrijedi ništa jer nema štete, dakle barem 1.500.000 sudionika što je trebalo i prije 20 godina. Umirovljenici mogu samo na izborima preokrenuti državu, ali nema jedinstva. Ovo ne bi prošlo ni u jednoj drugoj zemlji i još 30 godina tako. Još jedan komentar. Što oni manje povećavaju mirovine, umirovljenici će duže živjeti. Eto, na primjer, ne mogu si priuštiti sebi razne lizoguze političara i mi ćemo uz inat živjeti duže. Ipak smo mi mudri, stariji ljudi. Još jedan, sramota od vladajućih, još jedan smiješan komentar, još jedan, povećanje mirovina je strogo čuvana tajna. Govori se samo o usklađenju 7,46%. Još jedan, na onoga ko poveća, sebi su povećali 10 puta uhljebi neradnici. Još jedan, ovo nije nikako povećanje mirovina, ovo je samo usklađivanje, to je velika razlika. Još jedan, nema komentara, jadno i bijedno. Još jedan, mnogi umirovljenici dobivaju novac od svoje djece i unuka koje je ova vlada protjerala u druge zemlje na posao. Ali zato svi ti umirovljenici dalje daju svoj glas toj stranci u kojoj se kriju mnogi komunisti. Sramota samih umirovljenika. Još jedan, to nije nikakav rast mirovina, nego redovno usklađivanje, diže se galama kao da će porasti 700%. Još jedan, to je zakašnjelo usklađivanje, a inflacija divlja, ukidanje zaštitnih mjera, tek nas čeka uzavrela jesen. Još jedan, kaže usklađivanje mirovina 7%, a sebi su povećali plaće 70%. Što reći uvijek sebi, a ostali? Još jedan, bezobrazluk ove vlade. Još jedan, mažu nam oči, smo svi slijepi i bez pameti. Znali bi i mi lijepo živjeti. Još jedan, 25 godina nikakvi komentari nisu pomogli, a sad sljedećih 50 bez komentara jer nema pomaka niti će biti. Sve ostalo su pušta, maštanja, laprdanja i što bi bilo kad bi bilo i slično. Čekamo vrijeme iza 1.10. da vidimo kolika će biti inflacija, da li budemo u recesiji, da li će silni umirovljenici napokon izaći na prosvjede i ostali radni i neradni narod. Znajući da narod voli mrvice, neću ništa komentirati. Još jedan, svaki eurić dobro dođe, tko nije zadovoljan sa malo, neće biti ni sa puno. Prekrasan gospođo komentar, ja ga podržavam i sam sam tako odgojen, ali dokle? Ali dokle? Gledajte što umirovljenici i vaši prijatelji iz drugih europskih zemalja rade, kako putuju, kako odlaze svuda i tako dalje. Koliko od vas je sposobno jednom godišnje, u mogućnosti jednom godišnje otići u Zagreb, popiti kavu na zagrebačkoj špici i eventualno otići si kupiti, na primjer, novu košulju ili suknju? Ili je ta situacija da naši umirovljenici uglavnom nose istu robu 20 godina unazad i da si šivaju čarape i šivaju gaće? Ako je to život umirovljenika, ispričavam se, bolje bi bilo i meni i mnogima od nas da ne doživimo mirovinu. Surova i gruba istina. Istina boli, ali je tako. Još jedan komentar. Uvijek višak novca dobro dođe, pozdrav Jadranki. Još jedan, sramotno, sebi dižu 80%, umirovljenici 7%. Ne treba nam ni to poniženje. Još jedan, sramotno, oni 60 i nešto više posto, a mi umirovljenici čak 7,4%. Ma jasno je nama da smo mi višak kojega se treba što prije riješiti, poslati u vječna lovišta. A da nas nije bilo tko bi sačuvao i obranio našu državu. Bez starijih nema niti mladih. Još jedan, stranačka stega radi, vidim, samo HDZ-ovcu može ovo biti odlično. Još jedno, super i pitanje odakle. Još jedan, kako ovo je usklađivanje koje ni to ne pokriva, kada nam kao ni sebi povećavaju za 60-80%, onda će to biti povećanje. Još jedan kikiriki, još jedan povišić ili usklađivanje, nije to isto. Još jedan, pa nije bitno se povećava, nego može li se s time pristojno živiti. Još jedan, poludiću od sreće, 23 eura povećanje, ništa oni nama ne poklanjaju, mi smo radili i nadrljali, sramota, gdje je naš novac, pitam se jadno, tužno i sramotno. Još jedan, za šta ste glasali, to ste i dobili, bravo KDZ-u. Još jedan, ludilo, veliko hvala vladi RH, sad konačno mogu si priuštiti ljetovanje na Ibici, to ni manje ni više nego u Alo hotelu.
Još jedan linearno svi umirovljenicima, još jedan opet tema mirovine. Pa nije baš ta tema bila puno, ali evo, ne može stalno, dragi moji gledatelji, biti ideologija. Postoje životne teme i to je odlika TV replike, jer mi uistinu smo jedni od rijetkih koji pričamo o svemu. I nije nam namjera nikoga vrijeđati, nikoga poniziti, nikoga uvrijediti, nego omogućiti narodu da narod govori, da narod komentira. Hvala im još jednom, ugodan vam ostatak dana. Mi se vidimo, gledamo i slušamo i sutra, naravno, u 16 sati. Doviđenja.